Projekt ima veliki utjecaj na dolinu Neretve, na Malostonski zaljev, na slivne vode Dubrovačkog primorja, na Omblu, na Župu Dubrovačku i na Konavle. Dakle, cjelokupno područje naše županije. Temeljem međunarodnih propisa, dakle ESPO konvencije, temeljem bilateralnog ugovora između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, i mi smo bili kao država uključeni u izradu studije utjecaja na okoliš. I na tu studiju, na njen prijedlog, dali smo veoma velike bitne primjedbe. Nažalost, te se primjedbe nisu prihvatile od strane bosansko-hercegovačke strane i studija je, koliko nam je poznato, prihvaćena i čak je izdana jedna građevinska dozvola za jedan dio hidroelektrane Dabar, naime tunel koji vodi vodu prema toj hidroelektrani. Nažalost, do danas se još ništa nije poduzelo. Imamo tek najavu da će Ministarstvo zaštite okoliša i prirode nešto poduzeti. 2. siječnja je Vlada donijela odluku da se na 10 istražnih polja dozvoli svjetskim tvrtkama koje su se javile, da ih sada ne nabrajam, da mogu istraživati naftu i plin u Jadranu. Ono što je za nas u Dubrovačko-neretvanskoj županiji važno, to je da je od tih 10 polja 6 na prostoru Dubrovačko-neretvanske županije ili neposredno ispred teritorijalnog mora Dubrovačko-neretvanske županije, i to na 6 km od Nacionalnog parka Mljet i 10 km od Straduna. Se nalaze polja na kojima bi svjetske kompanije trebale, nakon što se potpiše ugovor sa Vladom Republike Hrvatske, započeti istraživanje i eksploataciju nafte. Nedopustivo je, skandalozno je, da se izdaju dozvole za vađenje plina ili nafte 10 km od starog grada Dubrovačke povijesne jezgre, a da pri tome nije proveden proces i utvrđeno kako i na koji način taj postupak može utjecati na floru i faunu, bioraznovrsnost Jadrana i koliko su platforme u sukobu sa prioritetnom djelatnošću za Dubrovnik, Dubrovačko-neretvansku županiju, kao što je turizam. Svi mi znamo, a to je i strategija koju je županija Dubrovačko-neretvanska naručila vezano za razvoj turizma na prostoru Dubrovačko-neretvanske županije, da u Dubrovniku i u Dubrovačko-neretvanskoj županiji želimo turizam najviše klase. Negdje sam čuo, čini mi se da je to jedna od postavki te strategije, kako je Dubrovnik destinacija s 5 zvjezdica. Postavlja se pitanje, može li Dubrovnik kao svjetski brend, svjetski turistički brend, destinacija sa 5 zvjezdica, ali kako ga hoćemo nazvat, ići ruku po ruku sa platformama koje se sami čete vide svakim danom. Dakle, svaki turist koji dolazi na Minčetu, dolazi na Dubrovačke mire, može gledati ispred sebe naftne platforme ili plinske platforme. Ide li to jedno s drugim? Može li se to realizirati zajedno, a da pri tome se ne provode zakoni koji bi možda takav proces i ograničili? Osim što su ta polja u neposrednoj blizini Nacionalnog parka Mljet i grada Dubrovnika, grada koji je pod zaštitom UNESCO-a, 4 su polja na samom jugu hrvatskog epikontinentalnog pojasa na dubinama ispod 1200 metara. Na tim dubinama se brojne svjetske, velike svjetske naftne kompanije sudržavaju od iskorištavanja eksploatacije nafte, s obzirom da bilo kakva manja greška u eksploataciji može pričiniti kataklizmu na cjelokupni morski okoliš.